a ne ovako, da s pozicije predsjednika Republike Hrvatske sudjeluje u izbornom procesu, grubo narušava Ustav, grubo krši zakon o izborima i stvara situaciju u kojoj ljudi se dijele na nečemu što bi trebalo biti jedna svečanost i praznik demokracije, što je predsjednik Republike protuustavno ušao u izbornu utakmicu. Da u Republici Hrvatskoj pusti samo 11 poču. Samo 11 poču. A to je HDZ i ADD. Prema tome, vjerujem da na desnom političkom ali i na centru i svi oni birači koji su još dvojili oko davanja povjerenja, da su do sada mogli vidjeti koliko je to dramatična razlika između onoga što proklamira, što radi u Hrvatskoj Andrej Plenković, što radi SDP i Zoran Milanović sa programima, sa vrijednostima, sa kandidatima. A ne na ovaj način da u Republici Hrvatskoj, u ovom hrvatskom društvu se dijelimo na nečemu što je protuustavno, protuzakonito. To nije dobro, to nije dobro ni za budućnost. Nećemo mi spaliti Hrvatsku da bi onda radili zgarište. To ne smijemo dozvoliti, već ja sam uvjeren da u ovom društvu postoji i razum i mudrosti koje će spriječiti takav pokušaj grubog kršenja Ustava.